ću solo na božićnom festivalu. Hoćeš čuti, ha? Sad ne mogu, Tvrtko, možda kasnije. Moram složiti darove pod bor. Papa! Ej, Mrgude, želi čuti moj solo? Ja mrzim solo. Lako, Štrumfaj, pazite! Oprezno, trapavi, uspori hrga! Sklisko je! Hej, Štrumfovi, želite čuti moj solo? Sad, Tvrtko, zar si zaboravio da papa Štrumf uvijek kaže kako je ovaj puding najvažniji dio blagdanske svečanosti, a svaka i najmanja buka koja bi mogla izazvati njegovo proljevanje je? Nitko više nema Štrumf za dobru mjuzu. Može jedan tihi solo, Ljeni? Pripremio si cijelo brdo darova, Visko. Posebno blagdansko iznenađenje, po jedan za svakoga. Jesi li ti spremio svoje? Imam blagdanski solo nastup, želiš ga čuti? Stari! Dosta! Nije smiješno, sad moram štrumfati drugi. Jedan čekam da se bude gotovo. To je najštrumfastičniji puding kojeg sam ikad štrumfao. A zahvaljujući meni bez jedne izgubljene kapljice, papa Štrumf će biti jako zadovoljan mojim uratkom. Ja milaj! Može jedan kratki solo? Podignite malo, oprezno s tim češerima, malo niže Štrumfeta. Tako je, odlično. Svi su moji štrumfovi jako sretni. Ovo će nam biti jedna od najboljih proslava. I od tada svako badnje veče veseli djed Božićnjak duge bijele brade, crvenog nosa s golemom vrećom kreće na dalek put kako bi obišao dječu cijelog svijeta. Darila i nas? Prekrasna pričica, djedice. Postoji li zaista djed Božićnjak? Kad sam ja bio dječak, Vili, badnje veče ne bi bilo badnje veče bez... Badnje veče, pa? Ja mrzim blagdane, a Božić najviše od svih. Kad se samo sjetim tih bijednih plavih štrumfova tamo u šumi kako zdušno spremaju svoje sićušne dadove, sva ta ljubav i dobre želje. Neću! Azriel, čuj me, bijedna mačketino, jednog ću te dana odrati i napraviti od tebe prostirač, baš hoću. Baš, što je to? O, stari recept moje mame kako zagorčati život. To je ono pravo! Baš to trebam da pokvarim Božić štrumfovima. O, kako ću ih mučiti. A kad ih dobro namučim, onda ću ih jednostavno sve uništiti jedno po jedno. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć, ostaju u sjećanju šta nikad Ne, strpi se, klope. Samo sam htio štrumfati, je li gotov, papa Štrumf? Lažeš, proždrljivi Štrumfe, htio si štrumfati dio samo za sebe, a to je nepristojno i sebično, jer i mi, nas 99 štrumfova, želimo svoj dio pudinga, jer za nas je puding također... Lumene! Hvala. I kao što sam rekao, klope, veliki puding nije gotov dok mu ne dodamo i posljednji detalj. Misliš posljednji orah, papa Štrumf? Baš tako, posljednji orah. Hoćeš reći onaj debeli, ovaj zreo i fini orah, onaj kojega sam Si ti pojeo? Štrumfaj mi, papa Štrumf, nisam mogao udoliti. Nema veze, klope, posudit ću drugi od vjeverice. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju što nikad neće proći. Znaš, Azriele, ovaj super recept nije gotov dok mu ne dodamo i posljednji sastojak. Najdraži ima mi najmiliji, ulje iz uha štakora. O, kako mi to srcu godi, Azriele. Uskoro štrumfova više neće biti. Ne razumijem, Azriele, gdje sam pogriješio. Strogo sam se držao majčinih uputa do posljednje. Ajoj, kapi! Štrumfni ga, vjeverice, uhvatit ću ga. Ja sam ga, papa Štrumfe. Moje oči nisu više štrumfne kao nekada. Hvala ti, vjeverice, sretni ti blagdani. Azriele,
kad se samo sjetim, Božić samo što nije, a ta gnjusna stvorenja tamo negdje veselo pjevaju, smiju se i raduju. Zlo mi je kad na to samo i pomislim, kad bi se nekako mogao dočepati. Tko je to? A, ko ste vi? Najljepše vas molim, gospodine. Saonice su nam se prevrnule, a naš djedica ne otvara oči. Pomozite. Imate li novca? Nemamo. A gubite se onda, imam posla. Pravi zločo. Baš jest. Dođi, Vili, potražit ćemo pomoć negdje drugdje. Moji nećaci trebali su već odavno biti tu. Nisam ih smio pustiti na tako dug put s djedicom. Organizirajte potragu, odmah. Odmah, gospodine. Misliš da je djedica već u raju, Dora? Sve će biti dobro, Vili. Samo da nađemo nekog da nam pomogne. Treske li djece Azrijele, prekinuti me u pola posla. Da vidim gdje sam ono stao. A da 2 kapi šišmišove sline. Ne, ovi recepti, čist promašaj. Štrumfovi, mora postojati način da ih se uništi. Ko si sad ti? Nije ni važno tko sam. Važno je da ti samo ja mogu dati moć kojom ćeš uništiti štrumfove. Možeš, u zamjenu za... Djecu koja su se izgubila u ovoj šumi. Mogu li pitati što će ti? A? Osveta, strašna osveta. Ujak te djece pošteni je upravitelj imanja i svojim se poštenjem i dobrotom stalno upliče u moje poslove. Spriječio je moja junačka djela bezbroj puta. Sad mu se želimo osvetiti otmicom njegovih nečaka. Naravno, mogao bih to i sam, ali dobrota na mom putu sama po sebi već je izdaja. Tu ti upadaš. Jasno, a štrumfovi? Ovaj svitak reći će ti kako pronaći štrumfo selo i što ti je činiti. Da, odmah gibam. Prvo djeca, onda štrumfovi. Pa jasno, da, ja... Dječice! Gdje li su mogla nestati ta derišta? Dječice! Hej! Tražimo izgubljenu djecu, moje nećake. Jeste li ih možda vidjeli? Ne, nisam. Dogodila se nesreća. Saonice i njihova djeda su se prevrnule. Djedici je dobro, hvala Bogu, ali ne možemo naći djecu. Jadna dječica. Svakako ću dobro otvoriti oči, gospodine. Daje mi nagradu. 10 zlatnika onome tko ih vrati žive i zdrave. 10 zlatnika? Jako velikodušno, iako su sada samo važni životi jadne dječice. Iskreno se nadam da su dobro. Onda dobro otvorite oči. Siguran sam da ćemo ih naći i sretan vam Božić, dobri čovječe. Sretan Božić i vama. 10 zlatnika. Možda bi Azrijele mogli maznuti sve. I štrumfove i zlatnike. Juhu, dječice. Strah me je, jadni djedica. Sigurno mu je sad već dobro i sve će se dobro završiti. Tiha noć. Tiha noć. Pst, čuješ li, papa Štrumfe? Kao pjevanja ovoga... Djeteta. Točno, Štrumf nosi mi riječi iz usta, papa Štrumfe. Hoću reći, trebali bismo... Ej, čekajte mene! Samo s neba. Stanite! Dosta kad kažem! Ne smijete ozlijediti ovu djecu. Oni su naši prijatelji, razumijete? Božićnjak se da jest. Dobri, dečki, dobri. A sad odlazite, prijatelji moji. Molim vas, djedica nam je ozlijeđen. Pomozite nam. Saonice su se prevrnule i... Gdje je vaš djedica? Kod saonica. Hrga, lumene i trapavi, potražite saonice. Štrumfeta, vrati se u selo. Ja ću pomoći ovoj djeci. Da, papa Štrumfe. Sad ste sigurni, dječice. Ti si djed Božićnjak. Ja, Božićnjak. Eno ih, dođite! Joj! Oprosti, Hrga!
bilo mnogo ljudskih nogu. Da, štrumfajmo odmah natrag i sve dojavimo Papa Štrumfu. Hej, Helga, lumene, vidite ovo, što piše, Helga? Ma nije važno što piše, trapavi, važno je tko piše. Da, čitaj već jedanput. Draga djeco, djedica je dobro, ostanite u saonice, vratit ću se. Voli vas vaš ujak Edvard. Očito je poruka nije za nas, jer mi smo samo 3 plave točkice u bijelom bespuću divljine. Hej, čekajte mene! Trik je u tome, Azrijele. Predamo djecu tom čudnom strancu, uništimo Štrumfo selo, a onda dovedemo potragu na strančev trag i pokupimo zlatnike. Fenomenalno smišljeno, Azrijele, briljantan plan. Juhu! Dječice, gdje ste? Kad djedica čuje da smo vidjeli djeda Božićnjaka i sve njegove patuše. Sve te fine stvari, a ja nisam dobio ništa. Klope, ne budi sebičan, blagdani su. Moraš znati davati, a ne samo uzimati. Daleko ste od svoje kuće na Badnju večer, zato vas želim darivati ovim malenim darovima. Hvala, lijepo od tebe, djede. A tko je djed Božićnjak? Prekrasno je. Hvala ti. Papa Štrumf, Papa Štrumf! Našao sam saonice, Papa Štrumf. Našli smo i poruku od vašeg ujaka i piše da je djedica dobro i da Molim vas da ostanete u saonice jer će se vratiti po vas. Dobre vijesti. Bože, tako sam sretna. Gorim od uzbuđenja da vidim djedicu i dragog ujaka. Možemo li prije otvoriti darove? Svakako, Vili, sve do jednoga. Ja mrzim darove. Ima i srca, Mahmud, ima i srca. Ovu pjesmicu pjevamo svake godine. Stara je i dirljiva. Dobra djela otjerat će zla. Dobra djela snaga su nam sva. Zlo pred njima bježi, samo srcu ljubav leži. Dobra djela otjerat će zla. Pa vas čujem, dječice. Dobra djela otjerat će zla. Kasnije. A sad, Hrga, Lumene, Štrumfeto, sakupite suhoga granja. Treba će nam golem signalni plamen. Da, Papa Štrumf! Molim vas, pustite me, molim vas! Spasi nam djede, Prestanite ili ću s vama nahraniti svog mačka. Dođi, Azrijele, Štrumfove ćemo srediti kasnije. Papa Štrumf, što li taj zločesti Gargamel namjerava učiniti s djecom? Ne znam, Štrumfeto, ali siguran sam ništa dobro. Što ćemo sad, Papa Štrumf? Jedino ih još možemo slijediti, Lumene. Pustite nas, molim vas! Što ćete učiniti s nama? Samo moja slatka tajna. Gargamel! Djeca su sada moja, po dogovoru. Da, jasno, po dogovoru. Evo, uzmite ih. Moja je riječ vrijednija od samoga zlata. Ne sumnjam u to. Taj stranac, Štrumfav zlo. I prema našem dogovoru, evo ovdje su ti upute kako uništiti Štrumfo selo. Da. Onda, djeco, idite tom dragom gospodinu. Siguran sam da je spremio lijepe božićne darove za vas. Jesam! Idemo! Joj, Papa Štrumf, kako može biti tako zao? Pa onda ja moram dalje. O, sretan Božić, dječice. Što će biti s našim selom? Icko, ovo dvoje djece sad je mnogo važnije. Napokon sam vas našao, Štrumfovi. Izađite i upoznajte svoju sudbinu. Štrumfovi. Nestali su, Azrijele. Ali nema veze, vratit će se. O, blažena noći, počet ću bez njih. Sile zla, moći svih užasa, metle svih vještica i vraga krik. Dođite uništiti Štrumfova lik, nek zauvijek utihne njihov čik. Uspjelo je.
Biće gladni beskućnici, jadni i bjedni. A sad pokupimo tih 10 zlatnika. Sretan vam Božić, štrumfovi. Ne mogu biti daleko. Ne približavajmo se dok ne štrufnemo što je na umu. Hej, pronašao sam ih, našao sam djecu. Stranac u kratkom ogrtaču potajno je odvukao jadnu dječicu u šumu. O ne! Pokušao sam ih osloboditi, jako sam se trudio. Bijes toga luđaka zamalo me ubio. Kamo je ta hulja otišla? Onuda, preko leda kroz ono drveće. Idemo, ljudi! Ej, moja nagrada, mojih 10 zlatnika. Dobit ćete ih kad nađemo djecu! Kad nađemo djecu. Tišina! Dogovor je dogovor, a ti si naš prekršio. Ja, ne, krivo ste me razumijeli. Samo sam... Zaleži! Sad ideš sa mnom. Rado bih, ali imam drugo posla. Moram čuvati Da idem, kako mi kažete, samo vi recite im da me puste. Poslije tebe, Gargamel. Vidi, papa Štrumfe, Gargamel i Azriel su mu se pridružili. Jadni Vili! Sirota Dora. Možda čak i Aosiga Gargamel. Gargamelu! Ne mogu više hodati, gospodine. Kamo nas vodite? Mjesto je izvrsno. Onda mene više nećete trebati papiti jamo. Naprotiv, neko tako zločest kao ti u mom poslu uvijek dobro dođe. Ali ja... I zato ćeš i ti pratiti mene i djecu na putu koji ja zovem put bez povratka. Rekli ste da više nećemo hodati. I nećete, draga djeco. Kamo nas vodiš? Domu, mom domu. Siguran sam da će vam se svidjeti. Ne želim ići. Nitko ne ide dok ne završim obred. Molim vas, plašite me. Vatre, ognji, dajte svjetlosti. Domu slatkome još danas moramo stići. Dosta, molim vas, prestanite. Da, molimo, prestanite, bit ću dobar, obećavam, bit ću dobar, jako dobar. Zakasnili smo. Istina, zakasnili. Možda i nismo. Možda i nismo. Ali papa Štrumfe, što možemo protiv ovako snažne zle moći? Ima jedna jača moć, moć ljubavi. Pjevajte, maleni moji. Pjevajte! Da, jače nego ikad dosad. Vjerovati kao nikad prije. Dobra djela otjerat će zla. Dobra djela snaga su nam sva. Tako! Zlo pred njima bježi, u svom srcu ljubav leži. Dobra djela otjerat će zla. Djed Božić, došli ste! Otjerat će zla. Gubite se, male zvijeri. Uplićete se s vama nepoljivom moći. Zlo pred njima bježi, u svom srcu ljubav leži. Dobra djela Glasnije, Štrumfovi moji, pjevajte punim srcem! Upozoravam vas, povucite se dok još možete. Dobra djela snaga su nam sva. Ognjeni zide! Djeco, čujete li me? Čujemo! Pjevajte s nama, riječi znate, to vam je jedina nada. Otjerat će zla. Dobra djela snaga su nam sva. Prestanite! Zlo pred njima bježi, u svom srcu ljubav leži. Dobra djela otjerat će zla. Pjevajte! Ognjeni zide, visoko se diži! Svu dobrotu ognjem smrži! Ognjeni zide, visoko se diži! Svu dobrotu ognjem smrži! Gargamel, i ti, pjevaj! Dobra djela otjerat će zla. Dobra djela snaga su nam sva. Dobra djela otjerat će zla. U svom srcu ljubav leži. Dobra djela otjerat će zla. Pa ovo je nešto. Da, nestao je! Vili Doro! Ujače! Hvala nebesima, dobro ste.
mileni moji, dragi moji. Strašno ste nas uplašili. Živ i zdrav, živ to svakako jesam. A sad u nagradi. Nemoj mu ništa dati. Da? Bio je zao prema nama. Jeli? Gluposti. Ja samo sam ih htio pokazati sve šumske puteve. Znate kakva su današnja djeca. Stanite, nemojte ga povrediti, molim vas. Badnje je veče, vrijeme praštanja. I njemu? I njemu. Da, vrijeme praštanja. Slažem se, pa dok ja sada. Govorio sam ti ja, Azriele. Nema pravde na ovome svijetu. Nema pravde, nema nikako. Spasio nas je djed Božićnjak. Stvarno? Da, i svi njegovi patuljci. Ne biste vjerovali što se dogodilo. Djed Božićnjak, vidi, tko bi rekao? Doviđenja, djede. Sretan Božić. Sretan Božić svima i hvala vam. Pa štrumfovi moji, nemamo baš mnogo od blagdana. Nema darova, nema pudinga, ni božićnog drvca, ni tople postelje. Ali još imamo ono najvažnije. Jedni druge. Tako je! Uzeo si mi štrumf iz usta! Ja mrzim, tako je, ali ipak se dobro osjećam. Ej, želi li tko napokon čuti moje solo? Može. Zašto ne? Preljepo je. Papa, Štrumf, što se dogodilo, ha? Ja nisam baš siguran, ali sve je moguće. Čak i čuda. Štrumfaci moji, ove će godine blagdani biti posebni, jer ove godine imamo našeg malog bebača. Tako je! Zaštrumfamo štrumfno, štrumfovi! Neka ove blagdane bebač nikad ne zaboravi! Aha, baš tako! Nikad ne zaboravi! Vidiš, maleni, u ovo doba godine slavimo duh darivanja, a slavimo ga uz glazbu. Evo ga opet, samo ja pjevam. Slavimo ga praveći slastice. Evo, vi mi pomozite oko šećerne štrumfovunice. Ti, Vuci, a ja ću nadgledati. Tako je dobro, trapovi. Vuci na desno. Sad na lijevo. Malo gore. Na stranu. Iza leđa. Ma ne, sve krivo radiš. Daj, pusti mene. Papa Štrumfe! Slavimo ga skupljanjem imele s velikog orahovog drveta. Evo još jedne. To je dosta, majstore. Ljubimo se ispod imele. Ja mrzim ispod imele. A s imelom ukrašavamo i naše selo. Ali ne samo s imelom, Papa Štrumf. Ove crvene i zelene pelene podići će bebačevo raspoloženje do ushićenja. Sašio sam ih dovoljno za cijelu godinu. Kako divno doba godine. Cijeli svijet je ispunjen ljubavlju i blagdanskim oduševljenjem. Ove godine, dragi stari djedica Božićnjak, donijet će nam ono što želimo Azriel. Već je i vrijeme da mi odgovori na moje pismo. Dragi djede, brade sjede, cijele sam godine bio jako dobar dečko. Za Božić jako bih želio štrumfa. Kako sam bio jako dobar, donesi mi 6 štrumfova. Tvoj vjerni dobri Gargamel. Ma da, Azriel, znam, svake mu godine pišem isto pismo, ali jednoga dana će popustiti. Treba biti uporan. Gledaj ti sad ovo, Azriel. Svake godine dobijem taj paket i svake godine on eksplodira. Ove godine neću nasjesti na tu
Joj, meni, ti gnjusni štrumfovi, molim te, djedice dragi, donesi mi štrumfove ove godine. Djede brade sjede, molim te. Djed Božićnjak, već mi je zlo slušati o tom čovjeku svake godine, baš svake godine on širi dobri duh darivanja po cijeloj zemlji, a davanje je čin ljubavi. Kako mrzim ljubav! Čuj me, djede brade sjede, ovog Božića ja imam poklon za tebe, poljubac mržnje! Božikovinom pokrit vrijeme, tra-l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 a, radosti i sreće vrijeme, tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Joj, mene joj, svake godine moj popis dječica je sve duži i duži. Ove godine trebam 2 puta više igračaka za Badnje veče, ali dobro. Znači 2 puta više dječjih osmijeha na božićno jutro. Ma što mi to ovdje imamo, mali psić? Sigurno ti je hladno i gladan si. Ništa ne brini, maleni moj. Ništa se ti nemoj brinuti, mamice. Ja ću se brinuti za tebe. Dragi moj sine, voljela bih da i ti imaš lijep Božić kao i tvoji prijatelji. S bogatim božićnim ručkom i svim ukrasima. Ali sve što imamo tek je komadić kruha. Ali imamo jedno drugo. A to je najvažnije. A sad si malo odspavaj. Dragi djede Božićnjače, kako si mi ti? Ja sam bio prilično dobar dječak ove godine. Ne tražim ništa za sebe. Ali molim te, pomozi mojoj bolesnoj majčici. Volite, Erik. Djedice, ja imam poklon za tebe! Gle tamo! Pa to je Matilda! Eno i mele! Da, gospod. Ne trebam mnogo, samo malena grančica dovoljna je za poljubac. Uostalom, djed Božićnjak ne želi prekinuti božićnu tradiciju. Je li ovo dovoljno, gospod? Više nego dovoljno. Stiga štrumfa, što će Matildi Imela? Imela je simbol ljubavi, a to ona mrzi iz dna duše. Oh, mon dieu, ona ima neki plan terrible. Idemo to istražiti. Ja mrzim istražiti. Kreni, kočijašu! Još jedna hrpa dječjih pisama. Kakva šteta što nemam hrpu patulja kada mi pomogne oko njih. Dragi djede Božićnjače, ove sam godine bio dobar dečko. Za Božić želio bi dobiti štrumfove. Taj Gargamel. Svake godine traži štrumfove, a ja nemam blage veze o čemu on to piše. Čudan dječak. Uistinu jako čudan. Dobra večer, dobra ženo, i sretan ti Božić. Ja sam vaša nova susjeda i došla sam s vama podijeliti malo blagdanskog ugođaja. Pa što više veselja, to bolje, kažem ja. Tko je to, papa Štrumf? A stiga štrumfa, to je djed Božićnjak. On svaki Božić nosi poklone djeci. Ali pourquoi ga tak grozna Matild posjećuje? Sretan ti Božić. Pa sretan Božić i... Božić? Koga briga za Božić? Van, van! Od sada prosi negdje drugdje! Uspjelo je. Poljubac mržnje je upalio. Što? Vozi me kući, kočijašu! Brzo! Čiha! Ove godine neće biti poklona za klince. Ni ove i ni jedne više. Sira, štrumfa, vrhnja mleka, štrumfa i krompira, štrumfa i krumpira, štrumfa i krompira. O, Azriel, dragi, ove sam godine odlučio imati poseban Božić.
Ja sam siguran da ću ovog Božića dobiti 6 štrumfova. Sira štrumfa, vrhnja, mleka štrumfa i krumpira štrumfa i... Nestanite vi slinave štetočine! Bezvrijedna mala derišta. Sira štrumfa, vrhnja, mleka štrumfa i krumpira štrumfa. Stiga štrumfa, kada se grančica i mele otkine i spali, to znači da će poljubac biti korišten za zlo. Hoćeš reći kako je Matilda bacila urok na djeda Božićnjaka? Baš tako, majstore. Jadni mali psić. Kako je djed Božićnjak mogao biti tako okrutan? Zato, štrumfeto, što je Matilda začarala djeda Božićnjaka i on sad više ne može voljeti. A bio je tako slatki, djedica. Zar mu ne možeš vratiti ljubav, papa Štrumf? Ne stiga, štrumfa, ne mogu. Ljubav mora doći iz njegove duše, ravno iz njegova srca. Mislim da ću prespavati Božić i zaboraviti ovu ludnicu. O, mon dieu, a tko će završiti igračke? I tko će ih podijeliti? Štrumfači moji, slažete se da vi svoje blagdane provedete radeći posao djeda Božićnjaka? Nećemo dozvoliti da ikome jedna grozna vještica uništi Božić. Brzo radite, maleni moji, ali i tiho, da ne probudimo djeda Božićnjaka. Jedite s dragom, pomoći će vaša djela i razveseliti djecu svijeta cijela. A Tomica bi konja htio. Lutku koja priča želi mala Sonja. Dunja želi lutku koja plače. A Borna čarobnjaka što iz kutije skače. Zabavno je raditi djela tako, znaš da će se radovati djeca sva. Ostvarit će se želje sve, djevojčica i dječaka. Veselje će i sreće bit, puna kuća svaka. Osmijesi obasjeće lica djece sve. O, Margud, sretna lica. Že tadi da slikamo sretna lica. Ja mrzim sretna lica. Bravo, štrumfovi moji. Napravili smo poklon za svako dijete koje je napisalo pismo djedu Božićnjaku. Baš pravi čas. Odgovorili smo na svako pismo. Treba mi još samo malo ukrasnog papira. Možda nešto Štrumf... Papa Štrumf! Hej, pa štrumfići moji, izgleda da još nismo gotovi s našim poslom. Što je to? Tko ste vi, plave čarapetine? I što radite ovdje? I što ti radiš ovdje? Brzo, brišimo odmah odavde, papa Štrumf. Ma ne boj se. Djed Božićnjak je dobar čovjek koji je slučajno pao pod urok zle vještice. Nisam ja pod nikakvim urokom. A vi još niste objasnili što radite ovdje. Mi smo Štrumfovi. Ovdje smo zato što ti želimo pomoći oko izrade i podjele poklona. Foj, baš me briga za to glupo darivanje. Ali ako želite gubiti svoje vrijeme, samo dajte. Požurite, Štrumfovi, vrijeme leti. Trebamo 1 vatrogasna kola, još 4 lutke, 6 medvjedića i Lego kockice. Stika, Štrumfa, nisam ni sanjao da ćemo uspjeti. Evo i zadnji, papa Štrumf. Hvala, bebac. Svi na palubu, podanici moji, spremni smo za pokret. Uspjeli smo! I štrumfali smo poklone za svu djecu! Ura! Muže samovi, džeha! Ma molim vas, prijatelji, brzo, jako nam se žuri. A joj, papa Štrumf, zašto ne kreću ti sobovi? Ja mrzim te sobove. Oke katastrofu, Matilda je i njih poljubila. Ne bih rekao, mazalo, oni su dobro istrenirani i neće krenuti bez svog djedice. Bojim se da je Matildin plan uspio i djeca neće dobiti poklone. Ugasi svijeću, sine. To nam je posljednja. Dobro, mamice. Laku noć. Ma sigurno će ti ujutro biti bolje. Osim toga, sutra je Božić. Istina.
Ali mi nemamo novca čak ni za svijeću. A kamoli za božićni ručak. Kažem ti, Azrijele moj, ovo će biti najbolji božićni ručak koji smo ikada imali. Štrumfovi u vrhnju, punjeni suhim šljivama. Puding i slast pitao Štrumfo Repića. A neću zaboraviti napraviti punu zdjelu punča od Štrumfova. Taj zadnji dio ručka mi je najdraži. Ali to će se ostvariti samo ako djed Božićnjak napuni moje čarape Štrumfovima. A sad krenimo na ćorku kako bi se ta stara luda mogla ušuljati i ispuniti moju božićnu želju. Uostalom, ja sam cijelu godinu bio dobar kao kruh, zar ne? Pa zaslužujem nagradu. Moram samo još nešto učiniti. Da, blagdani su uvijek onakvi kakve si ih sam napraviš. A ove godine su baš onakvi kakve obožavam. Bez veselja, bez ljubavi, bez darivanja. Ovo će zasigurno biti moj najdraži Božić ikad. Koji me vrag uopće tjerao da se uvalim u taj posao sa poklonima? Zar vam nisam rekao da nestanete? Dragi djedice, vaši sobovi neće krenuti bez vas. Tvoj problem, Bradonjo. Slušajte vi mene, djedice. Vi ste započeli tradiciju darivanja i sad je na vama da tu tradiciju i nastavite. E pa ne idem ja nikamo. A to znači da i moji sobovi ne idu nikamo. A i to znači i pokloni ne idu nikamo. Papa Štrumf, ima li načina da prekineš tu groznu čaroliju? Možda kada bismo mu uspjeli vratiti sjećanje na to kakav je bio prije. A tko je tebe pustio unutra? Što je ovo, još jedno glupavo pismo? Dragi djede Božićnjače, ja ne tražim ništa za sebe za Božić, ali molim te pomozi moje bolesnoj majčici, volite Erik. Najsiromašniji dječak u gradu, a želi samo da mu majka ozdravi. Samo srce puno radosti može bolesnom tijelu vratiti snagu. A pogotovo radost koju vi donosite, dragi djedice. Ne smijete odustati. Ali ja više nisam onakav kakav sam nekad bio. Slušaj ti, ostavi na miru moju bradu. Izlazi od tamo. To me skakija. Hajme meni, kao da mi se malo vrti. Stvarno, štrumfastično. Ljubav koja je spavala u tvom srcu počela se buditi zbog Erikova pisma i poljupca našeg bebača. Osjećam kao da mi je ogroman kamen pao sa srca. Ti slatki psiću, jesi li upoznao Štrumfa bebača? Radi mi, moja dostava. Ja i moji sobovi smo dobra ekipa. Ipak mislim da nećemo stići podijeliti sve poklone do božićnog jutra. Čini mi se da su sobovi već spremni za taj daleki put. Moj Štrumfšu, ali se malo i ljutila. Ali ipak vrijedi pokušati. Štrumfastično. Pa to je nevjerojatno! Leteći sobovi! Ja mrzim leteće sobove. Moji leteći sobovi, to je pravo čudo. Onda zaštrumfajmo! Poletimo, prijatelji dragi. Blagoslovljen Božić! Što je to? Hej, djed Božićnjak i njegove saonice lete! A mali plavi patuljci mu pomažu. Nestali su! Leteći sobovi i plavi patuljci? Sigurno sanjam.
dječak. I malog psića. Zaboga, ove je godine djed Božićnjak nadmašio samoga sebe. Kako mu je to uspjelo? Ali mama, ti bi trebala biti u krevetu. Pa ja se jako dobro osjećam, sine. U stvari, tako sam sretna. Potpuno sam zdrava. O, mamice, ovo nam je najljepši Božić. Ovo će biti najbolji Božić ikad, a bit će i zadnji Božić uopće. U onoj kućici živi mali dječak s bolesnom mamicom. Ovo moram vidjeti. Kočijašu, stoj! Sigurna sam da malac plače bez prestanka cijelo jutro, jer nije našao baš ništa u svojoj božićnoj čarapici. Kako volim biti zločasta. Prokletstvo! Uf, taj stari, glupi, senilni, sjedi Božićnjak nekako je slomio moju čaroliju. Sredit ću ja tog starog mulca, makar mi to bilo posljednje što ću učiniti. Idemo kući, kočijašu, brzo! Čiha! Ali ne bez mene, ti glupi, ti mulac jedan! Pitam koliko mi je štrumfova donio djedica Božićnjak, a? Niti jednoga, Azrijele, glupi starac, ni ove mi godine nije ništa donio, ništa. A, čekaj, u ovo ima nešto. Moje pismo nije dirnulo tog glupana ni trunku. Znači, ostaje mi učiniti samo jedno. Biti dobar do sljedećeg Božića. Dobar? Pa što ja to trabunjam? Jako sretan Božić, moš mislit. Sretni Božić, Berač! Oh mon Dieu, le prvi Božić do bebače na kraju ispala savršeno. Ja još uvijek ne štrumfam kako i kada su sobovi djeda Božićnjaka naučili letjeti. A stiga štrumfa, to se i ja pitam. Majstore moj, to će zauvijek ostati velika tajna.